Svi znamo da kroz jesen dominiraju žuta i smeđa boja. Međutim, ako smo planirali pametno, ovo doba godine može zapravo biti prepuno šarenog cvijeća. Tako je sada i u mom vrtu, kada još uvijek cvjetaju neke prekrasne jednogodišnje vrste, kao što su, na primjer, nježne uresnice ili neuništive kadifice koje može zaustaviti samo mraz. Naravno, u mom vrtu sada rastu i cvjetaju mnoge prekrasne trajnice. Posebno su lijepi visoki žednjaci koji mogu cvjetati čak i kroz zimske mjesece. Zatim tu su i visoki i prekrasni krupni cvjetovi ljubičastog jedića. Jesen je naravno i doba dalija, one su sada kraljice jeseni. No tu su i neke druge zanimljive vrste od kojih bi posebno istaknula ove. To su dvornici kojih u mom vrtu ove godine ima puno i pojavljuju se u ružičastoj, bijeloj i karmin crvenoj boji. Ove prekrasne trajnice izgledaju fantastično sve od kraja ljeta pa do kasne jeseni, pa čak možda i dulje ako je zima blaga. No to nije jedina njihova kvaliteta. Naime, ove su biljke tako izdržljive da im ne smeta niti kiša, niti blato, niti ljetna suša. A uz sve to, njihovi divni cvatovi koji mene podsjećaju na vrijesak, privlačni su i pčelama. Doslovno u istim bojama, kao i moji dvornici, možemo danas u vrtnim centrima pronaći i vrijeskove, odnosno kalune. Trajnice koje su idealne za sve one koji nemaju vrt, a žele unijeti malo boje na svoje terase ili balkone. No ovu lijepu trajnicu, nažalost, mnogi često mijenjaju sa erikom. Mislim da je jasno zašto. Obi su biljke vrlo slične, ali samo na prvi pogled. Iako se ove dvije biljke razlikuju i po veličini, odnosno izgledu listova, najlakše ih je razlikovati po izgledu cvjetova. Dakle, vrijeskovi, odnosno kalune, imaju nešto sitnije cvjetiće od erika, koji imaju krupnije, zvončaste cvjetiće koji su redovno okrenuti prema dolje. Naravno, razlikujemo ih i po vremenu cvatnje. Erike često nazivamo i zimskim vrijeskom jer cvjetaju u zimi i u proljeće, dok naprotiv vrijeskovi cvjetaju u ljeto i jesen. Tijekom jeseni obje vrste izgledaju jako lijepo i obje vrste cvatu, što znači da ih možemo zajedno i kombinirati. Osim toga, obje vrste imaju iste zahtjeve prema količini vlage i supstratu. Vole puno vlage, često zalijevanje i zimi i ljeti i supstrat kisele reakcije. Zbog toga ih u principu nije baš jednostavno uzgojiti u vrtu, pa je uzgoj u posudama najbolje rješenje. Za uzgoj erika i kaluna obično se preporučuju supstrati bogati tresetom, jer treset je materijal koji zapravo daje kiselost svakom supstratu. Međutim, ako ste organski vrtlar kao i ja i izbjegavate treset jer on je neobnovljivi materijal, onda običan vrtni kompost ili supstrat za uzgoj cvijeća možete zakiseliti dodatkom taloga kave. I to u malo ozbiljnim količinama. A najlakši način da do toga dođete jednostavno je da se obratite nekom obližnjem kafiću. Kava je i inače odličan dodatak svakom supstratu jer ima vrlo, vrlo širok spektar različitih hranjiva. No, nažalost, ne i sva. I zato je ipak neophodno dodati i šaku ili dvije gnojiva za uzgoj biljaka koje vole kiselu reakciju tla.
a to su hortenzije, rododendroni, azalee i naravno erike i kalup. E sad kad je sve spremno, mogu napokon i saditi ove svoje divne erike i uz njih iskombinirati još neke biljne vrste kojima će također odgovarati ovako pripremljen supstrat. To su prije svega razne vrste patuljaste crnogorice, kao što je ovaj lijepi juniperus koji raste sporo i kojem će odlično odgovarati ova posuda još dugi niz godina. Ili, na primjer, bršljan, koji će izgledati jako lijepo jer njegovi listovi padaju prema dolje. A osim što im odgovaraju isti uvjeti, ove dvije boje su komplementarne i izgledat će fantastično. Ove godine posebno su me oduševile takozvane bikolor i trikolor sadnice, odnosno vrijeskovi koji se pojavljuju u nekoliko različitih boja i na taj način dočaravaju ono najljepše od jeseni.